U subotu u 9 sati prijemni ispit u medresi Gazi Sabeg u Novom Pazaru. Prosjek iz osnovne škole, znanje na testu i dobro ponašanje, uvjeti za upis. Mi smo ove godine promijenili malo način bodovanja na prijemnom ispitu, tako da smo ove godine povećali broj bodova koje učenici mogu dobiti ili imaju sa svojim uspjehom iz osnovne škole sa kojim dolaze. Što to znači konkretno? To znači da ćemo olakšati učenicima koji su, kazao bih, odličnog uspjeha da budu primljeni za razliku od učenika koji imaju vrlo dobar ili slabiji uspjeh iz osnovne škole, tako da smo ove godine dali da ukupan broj bodova koji se može dobiti na uspjeh iz osnovne škole jeste 40 bodova, dakle skoro pola, a ostatak bodova će biti iz izrade testa. Na testu pitanja iz informatora medrese koji je svima dostupan, tako da iznenađenja nema. Ostalo je još vrlo malo da se dokumenta predaju. Ukoliko bude nekakvih opravdanih razloga da neko ne može donijeti dokumenta, dobro bilo da takvi dođu i da nas informišu o tome, da tamo gdje nije moguće da dobije dijete diplomu, da prosto se pojavi na prijemnom ispitu i prijavi svoj uspjeh, a naknadno kada dostavi dokumentaciju mi ćemo provjeriti je li to što je dostavljeno vjerodostojno, tako da ne bude to smetnja da neko ne dođe pa da se kasnije pojavi, a da ne bude imalo mjesta za upis takvih učenika. Medresa uskoro obilježava i 30 godina od obnavljanja rada, što je pokazatelj da je sve što se radi kvalitetno i kontinuirano. O upisu u medresu Gazi Sabeg i svim njenim odjeljenjima u specijalnoj emisiji Nakon dnevnika.